sastanke sa našim partnerima Sjedinjenih Država. Kako ste vidjeli kroz ove odluke gdje smo išli kroz nabavku Black Hawka i ostalih materijalnih resursa koji su potrebni za Hrvatsku vojsku, tako intenzivno razgovaramo i o projektu Bradley, koji jasno zaključen između američke i hrvatske strane po pitanju ugovora isporuke cijena. Ono što je ostalo dio pregovora koji se odnosi sa između američke strane i BAJ sistema, odnosno između BAJ sistema i Đure Đakovića. Dakle, ono što mi možemo, to u okviru naših tjednih sastanaka, redovno, koji se redovno održavaju, razgovarati o ovoj temi i gledati da se držimo one dinamike koja je prije svega potrebna za hrvatsku vojsku, dakle, govorimo onih prvih pet predlja koji su nama potrebni za naše vježbe unutar hrvatske vojske, ali isto tako one dinamike koje su potrebne da isti Bradley vozila završili u procesu refurbishmenta u Đuri Đakoviću, ne bi li na taj način se ispunio onaj dinamički plan, odnosno ne bi li 2026. godine ispunili naš cilj, a to je srednja pješačka brigada koja je bila sastavljena od 67 Bradley vozila plus ovi 30 vozila Patria koje planiramo, odnosno koje smo imali na saborskom odboru prije tjedna. Je li taj plan ugrožen, ta dinamika? Za sada nije. Ono što sam rekao, nama je sad najbitnije fokus na ovih pet, a mi dalje radimo naš plan, odnosno obuke i danih vježbi, a ovo što se tiče, dakle, ovisi prije svega o pregovaračkim uvjetima između BAJ sistema i Đure Đakovića, ali isto tako o kapacitetima Đure Đakovića, kojom dinamikom oni mogu nešto izvršavati. Hoće li to povisiti samu cijenu? Što se tiče nas, mi smo naše ugovore potpisali. Vi znate da je ta cijena znatno niže bila od onih koji su pojedini, pa je upozoran Milanović zagovarao. 6,8 milijuna dolara je manje bilo za hrvatske građane u tom trenu, znači za pitanje Bradley vozila, ali isto tako smo dobili određen broj vozila više kako bi upravo koristili za rezervu.